Vila Velebita, prvi avion prve privatne hrvatske aviokompanije Anic Airways, na svom promotivnom letu sletio jutros u zračnu luku Resnik pokraj Splita, a večeras i na Dubrovački aerodrom u Čilipima. Od sutra već na linijama između ta dva najudaljenija jadranska grada i hrvatske metropole, uz avione Croatije letjeće i ova, kažu, najmodernija u svijetu u svojoj kategoriji, letjelica za takozvane regionalne letove, opremljena za najteže meteorološke uvjete i najkraće slijedne staze. Letjeće na linijama svakodnevno za Split i Dubrovnik, a u fazi za mjesec dana povezat će i Beč, München, Frankfurt, Stuttgart, Zürich, sa Hrvatskom, odnosno Splitom. Planiramo uvesti direktne linije iz Splita sa Stuttgartom i Minhenom, dva puta tjedno. Uvođenje nove zračne linije ne znači samo veliki kvalitativni pomak u prevladavanju prometne izoliranosti Dalmacije, već i jačanje zdrave tržišne konkurencije čak i na hrvatskom nebu. Ako u makedonskom zračnom prostoru nije tjesno čak petorici tamošnjih prijevoznika, onda, kažu, ima još mnogo slobodnog neba nad Hrvatskom, koja bi trebala za koji mjesec postati i značajnija turistička destinacija. I dok gledamo kadrove večerašnjeg slijetanja Vile Velebita u srce turističkog Dubrovnika, podsjećamo na Anićeve planove uvođenja još dvaju aviona kako bi Split i Dubrovnik izravno bili povezani i sa evropskim središtima poput Minhena i drugih. Još kada bi i premije osiguranja, koje su skokovitim rastom u posljednje vrijeme rastjerale strane prijevoznike, bile smanjene, hrvatske bi zračne staze ponovo sasvim oživjele.